natječaj koji je pokrenulo državno odvjetničko vijeće za izbor glavnog državnog odvjetnika. Dakle, ponavljam, prema zakonu 6 mjeseci prije isteka roka mandata aktualne glavne državne odvjetnice, državno odvjetničko vijeće raspisuje poziv javni. On je trajao od konca studenoga do konca prosinca, mogu se javiti svi koji imaju uvjete, javilo se 4 kandidata. Dok smo mi bili tu, javili su mi u vladi da su stigle kandidature koje nam je DOV uputio nakon što je verificirao formalne pretpostavke da li kandidati ispunjavaju sve ono što je sukladno zakonu potrebno. Mi ćemo sutra te kandidature proslijediti Hrvatskom saboru prema proceduri Hrvatski sabor. Sukladno zakonu izmjenama iz 2022. čini mi se, najprije provede raspravu na odboru za pravosuđe. Na odboru za pravosuđe Hrvatskog sabora je odlučio hoće li kandidature gledati samo u smislu forme pismenih dokumenata koji su poslani ili želi poslati, pozvati kandidate na odbor i saslušati ih. Meni se čini radi javnosti i transparentnosti bilo jako dobro da ih se pozove, da se oni odazovu i objasne saborskim zastupnicima svoj program, da se predstave, da javnost vidi o kome je riječ, budući da je riječ o bitnoj i važnoj funkciji u hrvatskom pravosuđu. Nakon toga će saborski odbor donijeti neki zaključak, da će svoje mišljenje o kandidatima, vratit će te kandidature nazad u vladu, vlada će istodobno već u četvrtak oformiti jedno svoje povjerenstvo kao i zadnji put u kojem će biti 5-6 članova vlade. Mi ćemo također obaviti intervjue sa kandidatima i ukoliko budemo zadovoljni sa nekim od kandidata, odlučiti koji je kandidat, predložiti ga Hrvatskom saboru koji će o njemu odlučiti, dakle sve sukladno zakonu, proceduri, transparentno, upravo onako kako treba biti. To je ono što je u ovom trenutku o toj temi relevantno i najbitnije.